Pozdrav ljudi, Matko s vama, dobrodošli u novi Car Vertical izvještaj tjedna. Uh, ovoga puta pokazujem nešto drugačije. U ovom izvještaju ću vam pokazati kako to izgleda uh, šteta od nekakvih recimo 20.000 eura na automobilu i da li je Car Vertical dobro pogodio. Imamo jedan Mercedes-Benz CLA, evo ga broj šasije, tako da možete i sami pogledat. Ja vam često ističem, odnosno uvijek ističem da sve što prikazujem u svojim videima je znači prava priča, legitimna od mojih prijatelja ili poznanika, tako da uvijek imate broj šasije, uvijek sve ono što sam ja rekao, ako ima nevjernih, možete ovoga, možete provjeriti um, provjerit i vi. Kao što vidite, ja sam ove ovaj izvješće provjerio još 23.10. Dakle, već mjesec dana planiram snimiti i nikad snimiti. Kilometraža vozila uredna, opće to nije ni, niti problem. Uh, moj prijatelj ga je kupio, evo vidimo, 2020. A prvi mjesec je bio za 21 o, oglašen, on ga je u 2020. I kasnije kupio za nekakvih, odnosno tamo negdje prvi drugi mjesec, za nekakvih 19.000 eura. Ako se ne varam... Uh, i uh, kad odemo pod oštećenja automobila prvo kad odemo pod fotografije vidimo da je bio oglašen u njemačkoj ali nema nikakvih zapravo korisnih fotografija automobila međutim kad odemo pardon pod oštećenja onda vidimo da je automobil u prvom mjesecu 2021. Uh, imao štetu i da on je zaista imao prometnu nesreću prvog, prvog 2021. i procjena je od 100 do 200.000 kuna i evo vidimo ovdje piše što je sve što je sve oštećeno, kako to izgleda, branici, straga ljevo, prednji ljevi branik i tako dalje i tako uh, dalje. I ako odemo, evo ti ćemo na ovo on je meni slao. Uh, slike tog automobila i ako pogledate, taj auto zapravo bi na prvu rekli ono kao nema šanse da je ovo šteta između 100 i 200.000 kuna. Međutim, vjerovali li ne, je. Uh, na autocesti je ljevo lupio u bankinu i... Izvrtio se na autocesti i zapravo se nabio na onaj nekakav vrinzol, odnosno to nije nogostup naravno na autocesti, nego jednostavno virio na nekakva kanalica za odvodnju i nabio se na to i od dola je poderao, e, poderao dobar dio auta i između ostalog je iget triba pukla, tako da je na ovom autu zaista proglašena totalna šteta što je u tom trenutku bilo. Taman negdje koliko ga je platio, on ga je platio 19.000, a mislim da je dobio tako negdje oko i 19, 19500 kad se preračuna u eure uglavnom, nešto malo manje od 150.000 kuna i to je dobio od tih, ajmo reći 20.000 eura, mislim da je 12 dobio od osiguranja, a osam je dobio od prodaje olupine, odnosno preko osiguranja je, preko osiguranja je prodao isto tako olupinu i vidimo ovoga sad. Da, iako na slikama ne mora izgledati katastrofalno da je ipak Kar Vertikal uh, ima službene podatke jer ponovit ću vam opet te podatke ne upisuju, oni to je upisuju osiguranja s kojima oni surađuju. Tako da ova šteta od 100 do 200.000 kuna je zaista prava. Inače, ovo je slika automobila prije nesreće, znači auto je bio u top stanju definitivno. E, I e, između ostalog slučajno je vlasnik, e, odnosno taj moj prijatelj vidio novog vlasnika u tom automobilu i rekao mi je da auto sad trenutno kad ga se ovako gleda izvana e, također izgleda besprijekorno. Tako da e, kažem, ne mora to biti ništa ekstra, e, automobil je, aha ove sam slike htio prekazati, automobil je dobio nešto sitno po karoseriji, dobio je dole najvjerojatnije da ga triba nije pukla, u biti da je triba je presudila da ga triba nije pukla, onda sigurno ne bi bila totalna šteta, ovako pošto je puklo kućište ga tribe, totalna šteta i to je to. Ono što sam vam htio pokazati, eto kako može jedan auto sa štetom od 150.000 kuna, 20.000 eura e, i pisana totalka kako može izgledati zapravo vrlo pristojno, ali e, isto tako sam vam htio pokazati da je car vertikal u pravu. Ako pak kupujete ili prodajete rabljen automobil ili želite provjeriti svoj obavezno koristite moj link za 20% popusta koji možete naći u opisu svakog mog videa. Vidimo se u nekom od idućih videa. Like, share, subscribe.